Energija ovog tranzita nosi konfuziju. Odnosi se na osmišljavanje prošlosti kroz razmišljanje i davanje sebi vremena da stvari postanu jasne. Pozdrav! Ovaj tjedan ulazimo u solarni tranzit čija nas energija prenosi u područje uma. Poput vrtuljka koji se nikad ne prestaje okretati. To je onaj kotač života koji se uvijek okreće i nikad ne prestaje sa svojim radom. I ništa nikad nije potpuno dovršeno bez naslućivanja novog početka koji se tek probudio. Energija ovoga tranzita odnosi se upravo na osmišljavanje prošlosti, na traženje smisla nekim prošlim događajima koji su se dogodili u našem životu i kroz to razmišljanje davanje sebi vremena da isti ti događaji i naša sjećanja na te događaje postanu jasni u nama. To su vrata 64 koja se nalaze u našem krovnom centru. U ovome tranzitu pitaće nas sljedeće. Možete li biti dovoljno strpljivi i pričekati taj aha moment kada će vam ta sjećanja na nekakve prošle događaje postati jasni? Kako smo i dalje, kako i dalje sunce tranzitira kvadrantom, gdje ostvarujemo svoju svrhu kroz odnose s drugima, kroz povezivanje s drugima, dolazi do želje da zaista smislimo način na koji se povezujemo i odnosimo prema drugima u svome životu. Dakle, možda ćete doživjeti taj mentalni pritisak, jer kako se radi o krovnome centru, to je taj pritisak da shvatimo, da razumijemo zašto se to dogodilo, na koji način, koji je odgovor na ovo pitanje. Osjećat ćete i tu mentalnu tjeskobu i pokušavati razmišljanjem osmisliti svoje odnose. I tijekom ovoga tranzita također ono što nas već duži vremenski period osvještava jesu i vrata 61. To je također energija koja se nalazi u našem krovnom centru i ona je već jako dugo aktivna kroz planetu Plutona. Pluton sjedi već nekoliko godina u ovih svježih godina, sjedi u energiji unutarnje misterije, u energiji okultnih znanja, u energiji unutarnje transformacije. To su ta vrata 61. Znači, osim što sunce tranzitira u zemlju, nas također jedna energija koja je iz našeg krovnog centra, ali ono što je već jako dugo aktivno jesu ta vrata 61, ali su ona aktivna na našoj unutarnjoj razini. To je taj proces transformacije koji se kod svakoga od nas na individualnoj razini događa. I to je taj globalni obrazac uvjetovanja kojemu svi svjedočimo trenutno sada. Nešto u samima sebi moramo mijenjati. Tako da postoji potencijal trenutno za jako puno mentalne tjeskobe dok pokušavamo shvatiti i razumjeti neke stvari oko nas, a vezane su za odnose i povezivanje s drugima. Jeste li možda primijetili da kada konstantno se pokušavate vraćati unazad i pokušavate shvatiti nekakve događaje koje su se ranije dogodili i naći smisao zašto se to tako dogodilo na taj način, da vas to na nekoj razini doslovno može izluditi? I ponavljate li iskustvo uvijek iznova pokušavajući ga shvatiti, pokušavajući ga razumjeti? Može biti toliko zabune dok smisao ili svrha ne postanu jasni. I što se više trudite, ono postaje sve jače. U prirodi našoj i životu nered i zbrka obično uvijek prethode nekom redu i jasnoći. I biti sa svojom nesigurnošću zaista vam može dati vremena da isprobate sve moguće ishode koji dolaze u vaš život. I kada dođe do jasnoće, možete iskoristiti priliku za ono ponovno cvjetanje. Ali dovoljno moramo biti strpljivi da pričekamo tu jasnoću. Ne moramo znati odgovor sada u danom trenutku, jer ta vrata 64 nose sa sobom taj niz nepovezanih slika i sjećanja. To je sjećanje na nekakve prošle događaje. Jednostavno iz tog našeg iskustva življenja, jer većina onoga što primamo dok živimo je vizualne prirode. Znači, vizualno promatramo. I, na primjer, to može biti vizualna slika
usredotočena na lice nekog našeg prijatelja koji nam govori nešto i sjećamo se da se sjećamo se samo izraza osjećaja koji mu je prošao licem dok nam je govorio nešto, ali ono nije bilo u skladu sa nekim našim sjećanjem na taj susret ili na taj sastanak. Znači, naše sjećanje je posve drugačije na to. I sada, ono što si možemo mentalno opterećivati sebe je da ćemo pokušavati postavljati pitanja jesam li ja možda njega nečim uvrijedio? Ili događa li se možda nešto u njegovom ili njezinom životu što pokušava sakriti? Ili je li ta osoba meni draga u nekoj nevolji? Sjetite se samo da smo ovdje da živimo svoje živote upravo iz naše strategije i autoriteta, jer naša strategija i autoritet se ne temelje na priči uma. Prebrzo zaključivanje na temelju nekakvih neorganiziranih sjećanja nije pametno i nismo ovdje da primjenjujemo proces svoga uma na donošenje nekih odluka u našem životu. Um nije naš unutarnji autoritet. Nikada, neće nikada ni biti. I kada je posebno kada je nedefiniran, za 70% populacije, oba dva centra, i krovni centar i ažna, su nedefinirani za 70% ljudi na planeti. I on je, takav otvoreni um, je privučen onim što, je, što nije u... U njihovoj suštini otvorenog uma. Dakle, oni će jako biti privučeni ljudima koji imaju um taj definiran i pokušavati će konstantno rješavati taj pritisak koji nije njegov, poput odgovaranja na gomile pitanja koje se javljaju ovim ljudima u umu. Ono što je bitno je da cijenite ta pitanja bez potrebe da morate sada u ovom trenutku naći odgovor za sva ta pitanja. Ne morate. I jednostavno, možete sebe jako pritiskati, možete sebe jako forsirati i osjećati odgovornost da baš sada taj odgovor mora biti pred vama. Ne mora. Potrebno je uvijek strpljenje i ne trebate ništa učiniti, bez obzira što um priča svoju priču, vi niste vaš um. I kakvi god osjećaj mogli nastati uvidom u jedan ili drugi aspekt te prošle panorame, dakle ovdje ćete u ovom tranzitu vrtiti sve prošle događaje i vraćat ćete svoje sjećanje na prošle događaje i ne morate, kakvi god vam se osjećaj javljali, ne morate imati rezolutno i jasno, jasan odgovor na taj prošli događaj. I treba ih držati uvijek labavo. Jer sjećanje je zeznuta stvar i ljudi se često sjećaju istog događaja iz posve različitih perspektiva. Svako će isti događaj promatrati svoje vlastite perspektive. Zato nemojte shvaćati sve ozbiljno i nemojte sebe gurati kroz tu potrebu da morate imati odgovor na neko prošlo sjećanje. Stoga na najnižim vibracijama ove energije vrata 64 je ta zbunjenost. Dakle, da sam to je sjena ove energije, da sam u stanju trenutne zbunjenosti i to je ta energija konfuzije. U vratima 64 je vječita konfuzija jer nisu našli razumijevanje i značenje svojih prošlih događaja. Ni ne morate ih znati. Ako nije pravi trenutak, ne morate sad znati zašto se tome tako dogodilo. Očito nije vrijeme da znate. Osjetit ćete u sebi. Uvijek se vraćate u svoju strategiju i autoritet. Uvijek. Ne vjerujte u priču uma. Jer u ovome tranzitu u zemlju je nas energija koja također dolazi iz krovnog centra. To je energija koja je ključna tema. Sumnja i opet sumnja i opet sumnja. I to je sumnja koja je orijentirana na budućnost. Dakle, ovdje imamo prošle događaje, a u zemlju je nas energija koja je orijentirana na budućnost. I to su vrata 63 i ona nas konstantno, ova energija, može tjerati na razmišljanje o tome može li se ono što se dogodilo u prošlosti učiniti budućnost možda manje sigurnom. To nam može um pričati.
Budući da su ti portali 64 i 63, te frekvencije, toliko istaknute tijekom ovoga tranzita, možda ćete se osjećati manje utemeljeno u svome životu. To će biti opće teme prošlosti i budućnosti. A gdje je u tome moja sadašnjost? Zaista će ometati naš život u sadašnjosti ove energije. I ako se pak zabrinete da zbog nekih stvari koje se možda nikad neće dogoditi, zaista trošite ogromnu količinu svoje energije na to razmišljanje. Budite usredotočeni u svoju strategiju i autoritet, a vaš um neka bude poput onog pozadinskog radija koji će uvijek biti u daljini negdje uključen, ali nećemo stavljati svoj fokus na njega. Jer imamo svoju strategiju i autoritet, oni nas vode ka putu naših ispravnih odluka koje su u skladu sa nama samima. I zapravo na najnižim vibracijama ova energija koja nas u zemlje nosi tu ogromnu sumnju. Dakle, da sam pun ili puna sumnje u sebe i oko mene sve što se događa. Viša vibracija i dar ove energije, onaj upit, dakle, kroz pitanja otključavam tajnu prirode. Do najviše vibracije to je ona istina. Istina je vječni moment u svemiru. Znači, s jedne strane imamo konfuziju, s druge strane imamo sumnju. I između njih imamo Plutona, koji tranzitira već jako dugo i transformira svakoga od nas. To je onaj globalni obrazac uvjetovanja. Transformira u svakome od nas nešto na individualnoj razini. Stoga uvijek se vraćajte. Poruka i preporuka za ovaj tranzit, koji će biti mentalne naravi i mentalnog pritiska i tjeskobe, da moramo znati odgovore na sva svoja pitanja. Vraćajte se uvijek u svoju strategiju i autoritet. To je vaša ishodišna pozicija iz koje sve vaše zaista odluke koje donosite su ispravne za vas. Uživajte u tranzitu. Pozdrav!